Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, na kojoj je nazočilo 14 ministara iz Vlade Republike Hrvatske, što je dokaz privrženosti Vlade prema istočnom dijelu Hrvatske, a koji se evo svjedoči već punih 7 godina od kako je osnovan Savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem. Rečeno je da Požeško-slavonska županija na svom području provodi projekte vrijedne 250 milijuna eura. To je sad malo više jer čuli smo da je 10 milijuna eura odobreno za izgradnju distribucijskog regionalnog centra za voće i povrće u Požegi. Čuli smo da je ministar Piletić najavio izgradnju centra za starije osobe u Jakšiću u vrijednosti od 4 milijuna eura, a projekt svih projekata o kojem je isto danas se puno govorilo je projekt izgradnje brze ceste od Požege do autoceste, dakle spoj dviju županija Požeško-slavonske i Brodsko-posavske, i onda ćemo uistinu na sljedećem savjetu, ja sam sigurna, govoriti o 400 milijuna eura projekata koji se provodi na području Požeško-slavonske županije. Hvala Vladi Republike Hrvatske što u istoku Hrvatske vidi potencijal, što vidi mogućnosti. To, mislim, na neki način se dokazuje i pokazuje svim rezultatima i postignućima, povećanim brojem poduzetnika, obrtnika, povećanom poljoprivrednom proizvodnjom na području 5 slavonskih županija, povećanom zaposlenošću, u konačnici ono što je ljudima uvijek najvažnije, povećanim plaćama i standardom. Zahvala domaćinu, načelniku gospodinu Kovačeviću, županici Jozić, zahvala ministru Erliću za koordinaciju pripremnih aktivnosti. Čuli ste, budući da je sjednica bila javna, sve ono što je ostvareno od zadnjeg susreta i u pogledu kohezijske politike, regionalnog razvoja, ulaganja, poljoprivredne politike, prostornih planova, svega onoga što se odnosi na državnu imovinu, a naravno na kraju i u vezi socijalne politike, osobito kroz program Zaželi, s kojim smo u proteklih nekoliko godina kroz 4 vala i ulaganja od skoro 700 milijuna eura izveli na tržište rada 30 tisuća ljudi, mahom žena starije dobi u ruralnim sredinama, i pružili van institucionalnu pomoć za 200 tisuća starijih sugrađana. Ono što je posebno važno je potpisivanje i uručivanje danas ovog ugovora za novi regionalni centar za distribuciju voća i povrća, vrijedan 15 milijuna eura, ovdje u Požeško-slavonskoj županiji. Nastavljamo s onim što je jako dobro provedeno u Osječko-baranjskoj županiji, na taj način stvaramo daljnje preduvjete za razvoj hrvatske poljoprivrede, za skladištenje proizvoda, njihovo održavanje svježima i onda plasiranje na tržište kada to najbolje odgovara proizvođačima. Mi ćemo biti itekako predani da u svim resorima vlade pružamo potporu u svih 5 slavonskih županija, to smo dokazali do sada. Rekli smo da, potpora Slavoniji sad i odmah, rezultati su tu. To ćemo činiti i dalje kako bismo podigli stupanj razvijenosti ovih 5 istočnih županija. Osječko-baranjska županija je kao najveća razvijenija od ostale 4, a naš je cilj da pomognemo i ove ostale 4 županije, i to se kako vrijeme protiče i itekako realizira. Evo, zahvala svima i čestitke na današnjim doprinosima. I tako, na koji način država i vlada mogu pomoći? A dva su načina. Prvo je, dakle, čuli ste gospodina Oreškovića, proglašavanje elementarne nepogode, popis šteta, to je ono što radi trenutno načelnik gospodin Juzbašić i sve nadležne službe. Civilna zaštita je tu na potpori, Hrvatska vojska je danas u Bošnjacima, osigurava se materijal, kontejneri, crijepovi, sve ono što je potrebno, a mi ćemo, kao što smo i lani, onom velikom nevremenom sredinom srpnja, nakon popisa šteta, dati financijsku potporu koja će omogućiti našim sugrađanima da saniraju posljedice ovog velikog nevremena koje je od 1000 uništilo 900 krovova u Bošnjacima, a naravno treba vidjeti i procjenu šteta na poljoprivrednim površinama. Što je s izborom državnih tajnika? Je li negdje zapelo, na koji način se bira, treba li tu konsenzus pripadnika vladajuće koalicije ili svako bira svoje? To je sve uobičajeno, vode se konzultacije, većina državnih tajnika je dalje na svojim pozicijama, novi su predloženi i obavljaju se razgovori sa koalicijskim partnerima i to će biti kompletirano u sljedećim danima. Znači ništa nije zapelo? Ne, ništa. Suvereni se traže deratifikaciju Istanbulske konvencije.
Što mislite, kako će se po tom pitanju postaviti Domovinski pokret? Pogledajte, mi smo tu temu apsolvirali sa interpretativnom izjavom još 2017. Ta konvencija ima za cilj da sprečava nasilje nad ženama i nasilje u obitelji. Što je sa studijem rodnim studijima na Filozofskom fakultetu? To je zapravo bio povod zašto se o ovome govorilo u Saboru. Danas Domovinski pokret je među onima koji su isticali da je to njima jedan od prioriteta u politici. Jesu li vam do sad već istaknuli neku primjedbu po tom pitanju ili neki zahtjev? To je pitanje koje će na sadržajan, stručan način u pogledu programa prije svega evaluirati Ministarstvo znanosti. Znači nije se do sad pojavilo negdje na nekim razgovorima. Bilo dosta govora o tome na koji način će se jačati bolnice nakon ovih hakerskih napada, što točno se tu da napraviti, što vlada može i jesu li sigurni naši podaci nakon ovoga što se dogodilo? Pa čuli ste jučer, mislim da je šef SOA-e o tome govorio pred medijima, dakle mi smo bili u kontaktu, dobili smo ekstenzivnu informaciju što se dogodilo i od njega i od ravnatelja bolnice, ministra zdravstva. Odmah smo održali susret, stručnjaci koji se bave zaštitom uz pomoć drugih aktera, međunarodnih partnera, napravili su sve što je potrebno. Svi podaci bolnice dostupni su liječničkom osoblju, dakle sve funkcionira, na ucjene hakera ne pristajemo, to smo već rekli, dakle to su kaznena djela i nema šanse da država s tim pregovara. Ovo je naš sustav Scout kojeg smo razvili, koji je jako dobar i koji štiti većinu državnih institucija, će se s vremenom širiti i na ostale, poput recimo KBC-a, kako bi oni bili bolje informatički zaštićeni. Što se dogodilo sa aplikacijom za zapošljavanje u državnom sektoru? Znali se gdje je tu zapelo i na koji način će se razriješiti? Mislim da je to neko tehničko pitanje. Ministar Habijan će to pojasniti ako treba. Hvala vam lijepa. Hvala.